od strane najvišeg državnog dužnosnika, odnosno predsjednika Republike Hrvatske, na pravosudne institucije, prije svega ovdje mislim na državno odvjetništvo Republike Hrvatske. Dakle, svi smo imali prilike čuti pogotovo zadnjih dana kako vrlo lakonski poziv zapravo na istrage i pokretanje istraga i postupaka protiv ministra, protiv saborskih zastupnika. Možemo to zapravo povezati i sjetiti se njegovog načina iskazivanja i postupanja u vrijeme kad nije bio predsjednik države, već kada je bio premijer, odnosno predsjednik vlade, kada je zapravo govorio da je vrlo normalno i običajno da predsjednik vlade bude upoznat sa izvidima, odnosno tajnim postupcima i predistražnim radnjama, što je samo zakon o kaznenom postupku protiv, dakle tim odredbama zakona o kaznenom postupku nije uobičajeno i nije normalno. Prema tome možemo zapravo povezati da su te dvije izjave na istom tragu, odnosno da